Dobar dan. Pratite vijesti Vinkovačke televizije. Na konferenciji u Osijeku pod nazivom Regionalni razvoj u novoj europskoj perspektivi, mogućnosti i izazovi najbolje prakse za Panonsku Hrvatsku, istaknuto je kako je politika proširenja Europske unije bila uspješna jer se vodilo računa o regionalnoj politici i činjenici da u svakoj državi ima razlika među regijama, između velikih gradova i seoskih područja, a održivi razvoj je moguć samo ako se te razlike svedu na minimum. Današnje financiranje projekata pokazuje da su ostale države članice Europske unije spremne poduprijeti Hrvatsku u njezinom razvoju. Hrvatska će svakako dobiti mogućnost pristupa znatno većim fondovima, ali to ne smije biti cilj, nego sredstvo budućeg razvoja. Ja smatram da je financiranje putem Europske unije jedan izvrstan alat kojim se pokazuje i dokazuje građanima Republike Hrvatske jedna solidarnost od strane građana Europske unije, ostalih država Europske unije, da su voljni pomoći i podržati Hrvatsku u njenom razvoju. Poljoprivredna zadruga Napredak 16. godinu za redom organizira stručna predavanja za svoje kooperante. Organiziraju ih u zimskom razdoblju kada poljodjelci imaju najmanje posla i kada vrijeme mogu iskoristiti za edukaciju. Naime, cilj predavanja je upoznavanje poljoprivrednika s tehnološkim novinama na tržištu. Inače, Županjska poljoprivredna zadruga Napredak pokriva područje bivše općine Županja. Kooperira sa 1200 kooperanata. Predavanjima se rado odazivaju. Pa može se neke osnovne stvari naučiti i primijeniti samo ako se želi. Uvijek bude nešto informativno i neki novi proizvodi se pokažu. Znači puno, svake godine nešto novo, neki novi repromaterijal, sve ono što nam treba. Jedino vinkovačko tjedno glasilo Vinkovački list ove godine slavi 60. obljetnicu kontinuiranog izlaženja, a danas izlazi u 1850 primjeraka tjedno. Osim 60 godina lista, djelatnici poduzeća Novosti, u sklopu kojega djeluje i radio, ove godine proslavljaju i 55 godina rada ovog elektronskog medija u gradu na Bosutu. Sutra izlazi 3000. broj Vinkovačkog lista na ponos kako vrijednih novinara i fotoreportera, tako i Vinkovčanki i Vinkovčana, na čije adrese iz petka u petak dolazi tjedno. A Vinkovačku povijest kroz 6 desetljeća pisali su brojni Vinkovčani iz kulturnog, političkog i društvenog života. U 60 godina Vinkovačkog lista ono što smo nastojali raditi, nastojimo to i danas i tako će biti i u budućnosti, bilježili smo sve događaje koji su se tu događali. Stoga smatramo da je Vinkovački list zapravo dokument jednog vremena ili kako mi to volimo reći kronika Vinkovačke povijesti. Sport. U 13. kolu prve A ženske odbojkaške lige Cestorad je u Vinkovcima ugostio ekipu Zagreba. Nakon pobjede gošći u prvom setu 25:21, Vinkovčanke uspijevaju preokrenuti rezultat u svoju korist i na kraju zasluženo osvojiti sva tri boda. U drugoj dionici igre Cestorad slavi 26:24, u trećem setu bilo je 25:14, a u četvrtom 25:20 za konačnih 3:1. Nakon 2-1 u ovom zadnjem setu, kao da ste se malo opustili, kao da će pobjeda doći sama od sebe? Pa da, kažem, prijemno, nismo mogli primiti loptu, cure su dobro servirale, no gubile smo 3 razlike, trener je uveo igračicu sa Ines i ona je napravila aseve do 25 i pobjedili smo. I na koncu o vremenu, premda je tijekom dana izmjereno 7 stupnjeva Celzija, bilo je svježe te pretežno oblačno. Slično će biti i sutra, ali s mjestimičnom kišom. Najniža jutarnja temperatura od 2 do 7, najviša dnevna na kopnu od 6 do 11 stupnjeva Celzija. Pratili ste vijesti, ostanite i dalje uz program Vinkovačke televizije. Lijep pozdrav!